Dragi moji gledatelji, specijalna žena nakon 50. godine života, ali ovo se tiče naravno i muškaraca, govorit ću vam o nečemu što se naziva čaj od komorača, koji je jedan od krasnih prirodnih saveznika u sprečavanju bolesti probave, čak i raka debeloga crijeva. Ovom specijalno govorim jer je rak debelog crijeva jedna od najgorih bolesti modernog čovjeka i u rapidnom je porastu radi raznih razloga koje sam puno puta pričao na mom kanalu. Međutim, veliki broj vas apsolutno ne zna što je komorač, koje su njegove zdravstvene blagodati, a ovo će biti izvanredno. Govorit ćemo što je čaj od komorača, što je rak debeloga crijeva, koji su simptomi rakog debeloga crijeva, kako ćemo praviti čaj od komorača i puno drugih informacija koje su tu jako vezane za ovu vrstu bolesti, ali i mnogo drugih informacija o komoraču u današnjoj emisiji. Rak debelog crijeva je ozbiljna bolest koja nastaje kada zdrave stanice debeloga crijeva i rektuma počnu nekontrolirano rasti. Ovo nekontrolirano razmnožavanje stanica može dovesti do formiranja tumora koji ometaju normalnu funkciju probavnog sustava, uključujući apsorpciju hranjivih tvari i pravilnu peristaltiku crijeva. Ako se bolest ne prepozna na vrijeme, kancerogene stanice mogu se proširiti na limfne čvorove i druge organe, što znatno otežava liječenje. Glavni uzroci raka debeloga crijeva prije svega će biti nezdrava prehrana. Dijeta bogata crvenim i prerađenim mesom, masnom hranom, a siromašna vlaknima i svježim povrćem i voćem povećava rizik. Nedostatak fizičke aktivnosti jer sjedilački način života dovodi do sporijeg metabolizma i povećava rizik od upalnih procesa u cijevima. Prekomjerna tjelesna težina i pretilost jer višak masnog tkiva povećava proizvodnju upalnih citokina. Te povijest obiteljskog raka jer nasljedni geni mogu značajno povećavati osjetljivost na rak debeloga crijeva. Pušenje i alkohol su katastrofa, uzrokuju rak debeloga crijeva, to je, ja mislim, apsolutno svima jasno. Međutim, možda osobama nešto drugo nije u potpunosti jasno. To će biti probavne poteškoće. Svi vi koji duži vremenski period, to može biti godinama, imate problema sa gastritisom, žgaravicom, ulceroznim kolitisom, sindromom iritabilnog crijeva i sličnim probavnim poteškoćama koji su u rapidnom porastu diljem svijeta, morate znati da su oni rizični faktor od nastanka raka debeloga crijeva. Zašto je nama probava toliko katastrofa? To sam rekao, prije svega radi loše prehrane, lošeg načina života, ali ono što nisam tu nabrojao i radi toga što u naše tijelo ubacujemo enormne količine toksina, specijalno putem kemijskih lijekova. I nemojte biti naivni misleći da kemijski lijekovi nemaju nuspojava. Pa mislim da to da svatko zna. I vi kada pijete kemijske lijekove u kratkom vremenskom periodu vam ne mogu naškoditi. Ja nikada nisam rekao da u kratkom vremenskom periodu, pa to čak može biti maksimalno i par mjeseci, ja bi to radio naravno puno kraće, uzimate kemijske lijekove, ne mogu vam toliko uništiti vaše zdravlje. Međutim, vi ako kemijske lijekove uzimate 6 mjeseci, godinu dana, 5 godina, 10 godina, 20 godina, vi morate znati da su te silne nakupljene nuspojave koje gudate sa lijekovima dirali na vaše zdravlje. I zato vi krećete uvijek sa jednom kemijskom tabletom dnevno i nakon 5 godina završite na 5 ili 10, kemijskih tableta svaki dan i vaše zdravlje se rapidno naruši. Jer vi kad ubacujete taj toksin u vaš želudac, u tanko i debelo crijevo, on sa vremenom počinje oštećivati i želučanu sluznicu i tanko i debelog crijeva. Zato vodite računa, uzroci raka debelog crijeva ovo je moderan način života i tu moramo apsolutno nešto promijeniti. Koji su rani simptomi raka debeloga crijeva? Rani znakovi raka debelog crijeva često su suptilni i lako se mogu previdjeti. Biće promjene u pražnjenju stolice, uključujući proljev, zatvor i smanjenju oba stanja. Krv u stolici ili tamna stolica. Neobjašnjivi umor, slabost i osjećaj iscrpljenosti. Stolica koja je mala po količini, čak maksimalno 200 do 300 grama dnevno. Bolovi u trbuhu, nadutost i grčevi. Te gubitak tjelesne težine bez očitoga razloga, a sa obzirom na to da su simptomi neprimjetni, preventivne kolonoskopije i redoviti pregledi su ključni za otkrivanje bolesti, što je bitno za reći. Kao i uvijek bilo koja bolest, vi želite ju prevenirati, a prevenirat ćete ju sa zdravim životom, zdravim životnim navikama i prirodnim lijekovima.
Nikako ne sa lošim načinom života, lošim životnim navikama i kemijskim lijekovima. I prije što nastavim sa emisijom, moji dragi gledatelji, jedna velika vijest. Od nedavno u mojoj ordinaciji imamo mogućnosti prevesti bilo koju medicinsku dokumentaciju i vaše upite za liječenje sa bilo kojeg jezika svijeta. Zato vam preporučujem, kontaktirajte i pišite na moju ordinaciju na brojeve telefona +385 9891 79200. To možete napraviti Viberom, Whatsappom ili e-mailom. Pošaljite vaše upite, vaše medicinske dokumentacije, uslikajte ih mobitelom, pošaljite direktno, recimo Viberom ili Whatsappom, i mi ćemo prevesti svu vašu medicinsku dokumentaciju. Znači ja prema vašim potrebama napraviti specijalan program prirodnog liječenja, zdravih životnih navika i ciljanih prirodnih lijekova za vaše bolesti. I kada govorimo o raku debelog crijeva, postoje mnogi prirodni antikancerogeni lijekovi i primarno ovo govorim da radimo kao prevencija. Jer kada već rak dođe u najgoru fazu bolesti, mi sa prirodnim lijekovima možemo poboljšati, ali niko ne može reći da ćete se izliječiti nikada. Ali ono što je puno bitnije, tumori, rakovi ćemo prevenirati sa zdravim životom i prirodnim lijekovima. Ali bilo koja druga bolest modernog čovjeka, sve što želite liječiti potpuno prirodno i sigurno, ja vam to radim 26 godina, mogu pomoći vama. Nazovite, kontaktirajte nas od Australije, Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Azije, imamo pacijente od svakuda, možemo pomoći vama. Ne morate doći u moju praksu, pošaljite dokumente, ja ću napraviti program i pomoći ću vam. Kako moderna medicina danas liječi rak debeloga crijeva? Moderna medicina koristi kombinaciju tretmana ovisno o stadiju. Mogu biti kirurški zahvati gdje se uklanjaju tumori i dijela crijeva, ponekad uz limfne čvorove. Može biti kemoterapija, to su lijekovi koji ciljano uništavaju kancerogene stanice. Može biti radioterapija, posebno kod rektalnog raka kako bi se smanjila lokalna masa tumora. Može biti ciljana terapija i imunoterapija. To su novi pristupi koji djeluju na molekularne ciljeve i poboljšavaju imunološki odgovor. Iako moderni tretmani mogu biti učinkoviti, često uzrokuju nuspojave, slabost, mučninu, proljev, gubitak apetita i dodatni stres na probavu. Zato je podrška prirodnim sredstvima i pravilna prehrana ključ za očuvanje zdravlja crijeva i smanjenje rizika od samih komplikacija. Bude to svima jasno, vodite računa, ovo je jedna od najgorih bolesti modernog čovjeka, uzrok je ovo sve što mi danas radimo. Živite zdravo, učite i to ćemo pomoći. Ajmo sad ići na dio emisije gdje ćemo govoriti o nevjerojatnom samome komoraču. Slušajte lijepo, ajmo malo govoriti o povijesti komorača. Komorač ili Phoenicillum vulgare stoljećima je poznat po svojim ljekovitim svojstvima. U drevnom Rimu, Grčku i Egiptu koristio se za olakšavanje probavnih poteškoća, poticanje apetita i vitalnosti, simboliziranje zdravlja i blagostanja. Hipokrat je komorač spominjao kao lijek za probavne poteškoće, a u tradicionalnoj kineskoj medicini koristi se za smanjenje nadutosti, poboljšanje protoka mlijeka kod dojilja, ublažavanje bolova u trbuhu i kašlje. U ajurvedskoj medicini komorač balansira tijelo, podržava zdravlje očiju i mozga, te smiruje probavne smetnje poput nadutosti i plinova. Komorač je bogat hranjivim tvarima i fitokemikalijama koje djeluju antioksidativno, protuupalno i antikancerogeno. Specijalno fenolni spojevi koji se nazivaju bioflavonoidi, fenolne kiseline, tanini i kumarini. Specijalno eterično ulje anetol djeluje protuupalno i može inhibirati rast kancerogenih stanica. U komoraču imate vitamin C, vitamin A, vitamin B6 i folate. Imate minerale kao što su kalij, kalcij, magnezij, fosfor, željezo i mangan. I mi ovo danas jako dobro znamo jer postoje studije. Mi danas možemo uz pomoć znanstvenih studija pokazati što se nalazi u bilo kojoj biljci. I kao što sam malo prije napomenuo, komorač ima mnoge kemijske sastojke koji su jako dobri za nas. Ovo je specijalno bitno za reći, postoje i ima snažne antikancerogene kemijske supstance. Dakle, nemaju svi biljke na cijelom svijetu antikancerogena svojstva. Međutim, komorač ima, ali on je specijalno dobar za zdravlje crijeva i takvog debelog crijeva i samoga želuca. Koji su zdravstvene blagodati samoga komorača? Prije svega pomaže probavnome sustavu. Vlakna iz komorača pomažu održati pravilnu peristaltiku crijeva, smanjuju zatvor i nadutost. Sjemenke komorača djeluju kao prirodni karminativ, ublažava grčeve i plinove. A čaj od komorača može ublažiti refluks,
i poboljšati probavo posebno kod osoba sa iritabilnim crijevima i kroničnim zatvorom. I drugi puta kad razmislite da ćete piti kastal ili nekakve slične kemijske lijekove koji će vam super savršeno liječiti vašu želudac i tanko debelog crijeva, pokušajte popiti čaj od komarača. Čaj od komarača i za gastritis, i za škaravicu, i za nadutost, i sindrom iritabilnog crijeva, i ulcerozni kolitis. Prirodni lijek, ne kemijska supstanca, on praktično nema nuspojava. I pijete ga umjereno pravilno i gledajte kako vaša probava ide na bolje. Kako čaj od komarača djeluje na rak debeloga crijeva? Antioksidansi i eterična ulja u komaraču smanjuju oksidativni stres u crijevima, čime sprečavaju oštećenja DNA koje može dovesti do tumora. A ne to, ima protuupalna svojstva koje smanjuje kroničnu upalu, poznati faktor rizika za razvoj raka. Vlakna iz komarača čiste crijeva od toksina i naslaga, smanjujući kontakt kancerogenih tvari sa crijevnom sluznicom. Za Boga miloga, dragi moji gledatelji, zdrav život, zdrave prirodne biljke, imate ih na tisuće diljem svijeta. Samo mi ništa, nama je uvijek prodavana priča da mi za brzo i jednostavno lako možemo liječiti bolesti. Ako je to tako, zašto su mi danas toliko abnormalno bolesti više nego ikad u povijesti čovječanstva? Zašto? I ovo sve što vam govorim, naravno možete provjeriti na internetu gdje god hoćete. Danas je to super jednostavno. Ove informacije koje ja vama govorim dostupne su svuma na cijelom svijetu. Putem interneta učite, educirajte se, čitajte knjige kao što ja radim desetljećima, pa možete onda znati nekakve bitne informacije. Jeste me shvatili, moji dragi gledatelji? Čaj od komarača i bilo koja verzija komarača je jako dobro za probavu. Za šta će još dobar biti čaj od komarača? Prije svega, poboljšava i smanjuje upalu, te je specijalno bitan kod osoba koji imaju grčeve i probavne poteškoće. Ali jako je dobar pomaže i snižava visoki krvni tlak i kolesterol. Jača kosti zahvaljujući kalciju i magneziju. Podržava zdravlje očiju i kože. Može ublažiti simptome menopauze, te potencijalno povećava proizvodnju majčinog mlijeka, što je jako, jako bitno za reći. Naravno, komarač možete koristiti u raznim formama, to ću malo sad reći kasnije. I kao uvijek, neka vam prva opcija i generalno života bude da promijenite život sa zdravim životnim navikama, zdravom prehranom, vježbanjem, normalnom tjelesnom te životnim prirodnim lijekovima. I niko ovdje nikada nije rekao da oni djeluju brzo i odmah što se vama prodaje sa svim tim kemijskim lijekovima i sa tim lošim prirodnim i takozvanim dodacima prehrane. Ne postoji brzo, jednostavno i što svi na kraju krajeva želimo jeftino. Zdrav život i zdrave životne navike će vam tu izvanredno pomoći. Kako ćete koristiti komarač u svakodnevnoj prehrani? Možete koristiti sirov komarač narezan u salate, sendviče ili smutije. Možete uzimati kuhan ili pečeni komarač koji se dodaju juhe, variva ili pečena povrća. Možete praviti čaj od sjemenki komarača. Sastojci: 1 čajna žličica sjemenki komarača ili fenikula, 250 ml vode. Priprema: vodu zakuhajte do vrijenja. U šalicu stavite sjemenke komarača, prelijte sjemenke vrućom vodom. Pokrijte šalicu i ostavite da odstoji 5 do 10 minuta. Procijedite čaj i po želji dodajte malo meda, ali med se dodaje tek kad se čaj ohladi. Kako se pije? Najbolje piti 1 do 2 šalice dnevno, po mogućnosti ujutro na prazan želudac ili nakon laganog obroka. Čaj od komarača se može koristiti kao preventiva i kao podrška probavnom sustavu. Redovito pijenje ovoga čaja je krasan prirodni lijek za vašu probavu. Koristim ga ja, koristim ga kod mojih pacijenata, svi koji želite probati nešto novo. A danas sam specijalno govorio o probavnim poteškoćama, čak i raka debeloga crijeva. Pijte preventivno i ovo specijalno ću preporučiti svima vama koji imate preko 50 godina života. Sve studije, svi znamo da idemo sve lošije i sve gore. Onaj koji će biti dugotrajno zdrav, dočekat će starost bez problema, bit će osoba koja ima zdrave životne navike, normalnu tjelesnu težinu, osoba koja pazi što jede, prakticira zdrave režime prehrane i ne uzima kemijske lijekove. Vi kad pogledate osobe koje ima 80-90 godina, on sigurno ne pije 20 lijekova ili 10 lijekova svaki dan. Nemojte žrtvovati kratkoročno olakšanje simptoma
za jako kasnije teške katastrofalne bolesti koje će sigurno doći. Moji dragi gledajte, ovo je još jedna krasna informacija, čaj od komarača za probavu kao prevencija raka debeloga crijeva. Za kraj emisije želim vam ostaviti sa par informacija i čitanjem iz same Biblije. I danas ćemo čitati Evanđelje po Marku 1:16-17. U Bibliji piše: prvi učenici, prolazeći kraj Galilejskog mora, opazi Šimuna i Andriju, Šimunova brata, kako bacaju mreže u more. Bijahu oni ribari. Isus im reče: hajdete za mnom i učinit ću vas ribarima ljudi. Oni odmah ostaviše mrež i pođu se za njim. Kad pođe malo vremena, opazi Jakova, Zebedejeva sina, i brata mu Ivana. I njih u lađici gdje krpaju mreže, odmah ih pozva. Oni ostaviše svoga oca Zebedeja u najamnicima u lađici i pođu se za njim. Ovaj stih nas podsjeća na važnost, pozornost, predanosti i prihvaćanju vodiča u životu. Baš kao što brinemo o svome tijelu kroz pravilnu prehranu i prirodne lijekove poput komarača, tako i duhovna briga vodi nas ka zdravlju duha i cjelokupnom blagostanju. Poput Šimena, Andrije ili Ivana i Jakova, koji su spremno slijedili Isusa i prepustili se njegovom vodstvu, mi se možemo svakodnevno odlučiti na male, ali važne korake prema zdravlju. Jedan od tih koraka može biti jednostavan, ali moćan ritual. Šalica toplog čaja od komarača. Ovaj čaj pomaže smiriti probavni sustav, potiče peristaltiku crijeva, smanjuje nadutost i grčeve, a istovremeno nas podsjeća na trenutke mira i pažnje prema vlastitome tijelu. Dok pijemo ovaj čaj možemo svjesno promisliti o svome tijelu, disanju i unutarnjem miru. Baš kao što se komorač brine o našoj probavi i zdravlju crijeva, duhovna predanost i pažnja koju ulažemo u svoj život jačaju naš duh i otvaraju nas za blagostanje u njegovim aspektima. U svakodnevnom životu jednostavne geste, poput ispijanja čaja od komarača, mogu postati mali svjesni trenuci zahvalnosti njega. I uvijek mislimo da smo tu na ovoj planeti Zemlji samo radi toga što Bog je takav htio da budemo. I On hoće da mi živimo zdravo, da imamo zdrave životne navike i da uzimamo recimo prave prirodne lijekove. Niko ne želi da bude bolestan. A moji dragi djete, ja želim vam stvarno zdravlje, duhovna mir i želim vam da i vi tako odlučite pomoći drugim osobama, bez očekivanja ičega, nego jednostavno pomažete jer ste dobri, jer želite služiti i pokazivati vjeru u Boga Isusa ili zapravo bilo koju vjeru u svijetu. U suštini je dobrota i pomoć drugima jako, jako bitna. Ja želim, kao što ja pomažem vama svaki dan, da i vi tako pomažete drugim osobama diljem svijeta. Kako ćete pomagati, to možete sami odlučiti, možete čak i odlučiti da ovaj video zapis podijelite sa vašim prijateljima na vašim društvenim mrežama. I da onda pomognete možda nekoj drugoj osobi da može čak spriječi rak debeloga crijeva. To je sve naša odluka. Ajmo pomoći svima, pomozite sebi, pomozite svojoj obitelji, pomozite bližnjima. Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj. Mi se vidimo drugi puta. Lijepi pozdrav.